Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ako trebate ideju za neki provjereni fin kolačić koji ćete spremiti brzo i jednostavno, kiflice sa orasima izvrstan su izbor. Ove odlične kiflice tradicionalno se prave pred Božić, ali će biti odlične i za sve druge prigode. U posudu ćemo ubaciti 275 g glatkog brašna, 125 g šećera i prstohvat soli. Zatim ću razbiti jedno jaje te narezati 200 g hladnog maslaca. Maslac treba biti hladan kako bi tijesto bilo što prhkije. Na kraju ću dodati 100 g mljevenih oraha i zamjesiti glatko tijesto. Tijesto treba zamjesiti što brže, pa ga prebaciti na prozirnu foliju dobro zamotati i ostaviti sat vremena na hladnom. Tijesto se ohladilo, pa ću otrgnuti komadić i malo ga protrljati među rukama. Zatim ću oblikovati valjak širine oko 1,5 cm te ga odrezati na dužinu od 8 cm. Svaki valjak treba savinuti u kiflicu te slagati u protvan pokriven papirom za pečenje. Ovako napravljene kiflice bit će idealne veličine te ćete svaku moći pojesti u jednom zalogaju. Kiflice se peku u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 15 minuta. Kad su pečene, vadimo ih van i odmah stavljamo sljedeću turu. Prije nastavka trebaju se dobro ohladiti. Zatim ćemo ih uvaljati u smjesu šećera u prahu u koji sam dodala i vanilin šećer koji sam sama samljela. Najbolje ih je čuvati na hladnom u zatvorenoj limenoj kutiji gdje mogu bez problema stajati i nekoliko tjedana. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!